Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz studija 9 Hrvatske televizije. Ja sam Tihomir Dujmović, a ovo je emisija Iza zavjese u kojoj je moj večerašnji gost, doajen hrvatske politike, najdugovječniji, barem koliko ja znam, najdugovječniji hrvatski političar, gospodin Vladimir Šeks. Poštovanje, gospodine Šeks. Poštovanje vama i svim slušateljima. Prošlo je gotovo 30 godina od kad ste se pojavili u vrhu hrvatske politike. Bili ste na početku toliko blizak suradnik predsjednika Tuđmana. Ja se sjećam ranih radova. 1989. sam radio intervju sa predsjednikom Tuđmanom. Mislim da je to bio prvi njegov televizijski intervju. I tad mi je predložio i rekao mi je, može sa mnom biti Šeks na tom intervju. Nikad kasnije nisam čuo nikoga ovoga da je imao slično iskustvo sa predsjednikom Tuđmanom. Dakle, bili ste u sjajnim odnosima. Kasnije su ti odnosi imali stanovite amplitude. Uglavnom, dočekali ste san, stvorena je Hrvatska država, Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, ušla je u NATO pakt. Međutim, kao Slavonac doživjeli ste i to da se Slavonija masovno iseljava. Kakav je po vama ukupni saldo vaše političke karijere i ukupnog projekta? Zadovoljni ste, miješanih osjećaja, primate cijelu priču ili? Moja osobna politička karijera je potpuno nebitna i potpuno nevažna. Bitno je što je Hrvatska postigla u ovih 27 godina, od 90. godine pa do današnjih dana. Kada bi se zbrajao danas konačni saldo, ja bih rekao da je hrvatska politika u ovih 27-8 godina pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika doktora Tuđmana i sa odlučujućom ulogom Hrvatske demokratske zajednice kao državotvornog pokreta ostvarila ključne temeljne strateške ciljeve hrvatskog naroda. A to su, koje se ne smiju zanemarivati i relativizirati, a to je da je Hrvatska izašla iz jugoslavenske tamnice, da je Hrvatska preobratila iz jednopartijskog komunističkog režima se u demokratsku državu, da je Hrvatska uspjela pobijediti u Domovinskom ratu, da je Hrvatska postala i sudionik i član Evropske unije, NATO saveza, dakle da je hrvatska državna politika ostvarila strateške ciljeve hrvatskog naroda kroz brojna stoljeća, ciljeve kojima je težio hrvatski narod. Ono na čemu se nije uspjelo, ono na čemu su zakazale hrvatske politike, ja bih rekao, nakon 2000. godine. A to je u oživotvorenju ustavne arhitekture Hrvatske kao socijalno pravedne države. Tu su bile neuspješne hrvatske politike. Puno je razloga zašto su bile neuspješne te politike. Ali tužno je gledati Hrvatsku koja se iseljava. Sada se Hrvatska nalazi doista na jednom kao raspeta Hrvatska. Hrvatska odumire, Hrvatska se iseljava, hrvatska mladost se iseljava, Hrvatska se prazni, posebno Slavonija, Baranja, Srijem, Lika, Banovina, Zagora. Hrvatskoj, dakle, prijeti odumiranje. Hrvatska se nalazi pred jednim takvim izazovom, ja sam ga u različitih nekoliko intervjua zadnjih dana, to je i u zadnjem svom istupu iznijela i predsjednica države, da sada vodi jedna posebna bitka za Hrvatsku. Isto kao što se vodila bitka za neovisnost, za samostalnost, za pobjedu u Domovinskom ratu, sad se vodi bitka da se sačuva Hrvatska. Da. Tragična je egzodus hrvatskog naroda, mladih hrvatskih ljudi, hrvatskih naraštaja, je biblijskih razmjera. To je katastrofa biblijskih razmjera. Taj trend, ako se ne zaustavi, Hrvatskoj prijeti za 20-30 godina da će biti smanjena na 1/3. Prijeti joj dalje odumiranje. Dobro, da se vratimo malo na
na povijesne relacije. Vi pišete memoare, Josip Manolić piše memoare, kao da se došlo u neku vrst rata memoarima. Recimo, kad se pomno pročitaju memoari Josipa Manolića, pogotovo druga knjiga, ispada da je na neki način UDBA stvorila Hrvatsku državu i da je zapravo najveći dio Tuđmanovih suradnika bio iz tih struktura i da je ta neka nevidljiva ruka još davno ranije vodila cijelu tu priču. Je li to točno po vama? U sveukupnoj hrvatskoj povijesti ta teza o tome da je predsjednik Tuđman projekt UDBA i da je Hrvatska država s time, ova demokratska Hrvatska država, da je projekt UDBA je jedna od onih laži stoljeća. Nikada se u Hrvatskoj, ni historiografiji, ni u hrvatskoj povijesti, sveukupnoj povijesti, od stoljeća sedmoga nije pojavila taka morbidna teza, tvrdnja, jedna opačina o tome da je predsjednik Tuđman projekt UDBA. Predsjednik Tuđman ne samo da nije projekt UDBA. UDBA, kolokvijalno nazvane službi državne sigurnosti, bivše države, bivšeg komunističkog režima, su progonile Tuđmana. Progonile su ga, utamničile, osudile se ga na nakon 71. i nakon 81. godine, sve do 90. godine, osudile su ga na prisilnu šutnju, mjeru zabrane javnog nastupanja. Predsjednik Tuđman svojom upornom borbom je prodro u svijet, dobio je mjesto i kod demokratskih medija, dobio je mjesto i kod demokratskih zemalja i on je uspio sa svojom upornom borbom steći simpatije kao istaknuti politički disident u tadašnjoj Jugoslaviji i zbog toga je režim morao popustiti 87. godine mu dati putovnicu s kojom je on onda počeo ostvarivati vrlo efikasnu borbu za hrvatsku samostalnost. Dakle, taj projekt da je UDBA stvorila Tuđmana, to bi značilo da je Hrvatska država projekt UDBA. To bi značilo da niti Domovinski rat, koji je stvarni temelj Hrvatske države, je bio potpuno beskoristan, bezvrijedan, jer eto, UDBA je stvorila državu. Dobro, zašto Josip Manolić kao bliski suradnik Tuđmana tako, s tom hrabrom tezom izlazi? Ja mislim da se to već se radi o konfabulacijama koji su sa one strane jednog osvetničkog sindroma gdje Josip Manolić ne može oprostiti i zaboraviti predsjedniku Tuđmanu način na koji ga je predsjednik Tuđman 92. i 93. godine udaljio od vlasti. Doći ćemo na tu temu. Kad se uzme u obzir da su sve bivše komunističke države obavile lustraciju, osim Slovenije i Hrvatske, postavlja se pitanje, obzirom da je dio ljudi koji su radili za UDBA se priklonio i pomogao u stvaranju države, to je notorna stvar, postavlja se pitanje zašto se nije išlo na lustraciju, meni je jasno zašto se nije išlo 91. na lustraciju, ali recimo nakon Oluje ili nakon Daytona, kad je bilo jasno da mirna reintegracija Podunavlja slijedi, 95. možda 96. gotovo idealna godina, zašto se tad nije išlo na lustraciju? Predsjednik Tuđman je još uvijek i u to vrijeme i nakon Oluje i nakon Daytona, dakle, držao se one devize da je jedno od temelja stvaranja Hrvatske države pomirba zavađenog, suprotstavljenog hrvatstva. A on je smatrao da oni koji su bili dijelovi starog režima, represivnog aparata, političke policije, UDBA, sudstva, partijskog aparata i uopće državnog aparata u najširem smislu riječi u Hrvatskoj, da oni koji su se priklonili i aktivno djelovali u stvaranju i obrani Hrvatske države, da je to jedan oblik već lustracije. Da su time što su, dakle,
izašli iz okvira i protivili se i ratovali protiv starog režima i njegovih ostataka, da je time već u velikoj mjeri izvršena lustracija. Zbog toga je on uzeo i priklonio se veliki dio aparata bivše UDBA-e u svoje redove. I oni su doista u jednoj velikoj mjeri odgovorno i savjesno djelovali za dobrobit Hrvatske države i za hrvatsku pobjedu. Zašto nakon kada je bilo već potpuno izvjesno da je Hrvatska, da je Hrvatska i pobjedila u Domovinskom ratu, da Hrvatska priprema se za korak jedan do zaokruživanja svoje teritorijalne cjelovitosti, tada je bilo već realno moguće da se krene sa onim što se naziva sindromom lustracije. Zakasnilo se. Puno je razloga zašto nije, ali još nije kasno. Još nije kasno. Kako danas izvesti lustraciju, ukratko? Ja mislim da danas može se izvesti lustraciju po njemačkom uzoru. Prvo treba otvoriti sve arhive iz jugoslavenskog političkog režima, komunističkog režima, i to od 30. svibnja 90. godine. Od 45. godine pa do 30. do 90. godine. Sve, iznimno sve arhive. Drugi je slučaj sa arhivama UDBA-e i političke policije. Tu se ja zauzimam da Hrvatska postupi na isti način kao što je postupila i Njemačka. Sa jedne strane, ono što sada radi premijer Plenković, a to je osnivanje jednog povjerenstva koje će značiti jedno suočavanje sa prošlošću totalitarnih režima, u kojem će se nalaziti najugledniji eksperti, povjesničari, pravnici, sociolozi, gdje će se odrediti i u skladu sa rezolucijama Europskog parlamenta i Hrvatskog sabora i Vijeća Europe, gdje će se u jednom sučeljavanju sa prošlošću konačno zatvoriti ta stranica hrvatske povijesti. Gdje će se na jedan znanstveni način, institucionalno, doći do toga da se i jedan i drugi totalitarni režim, a posebno jugoslavenski komunistički režim, koji nije doživio još jednu temeljitu osudu, da se to razmotri i da se tada po njemačkom uzoru da se provede jedna lustracija. A to znači... Njemci su imali sankcije za neke ljude ili ne? Imali su sankcije. Jedna je stvar kaznene odgovornosti za one koji su kao pripadnici komunističke političke policije ili komunističkog aparata počinili kaznena djela, kao što se radi one koji su organizirali, naređivali politička ubojstva hrvatskih političkih emigranata po Njemačkoj, gdje je oko 80-ak ljudi pobijeno u Njemačkoj, Švedskoj i dalje. Drugo je, dakle, za te klasične zločine i ubojstva. I treće je gdje su ili pripadnici te političke policije UDBA-e, službe državne sigurnosti, bezbednosti, KOS-a, agenti, njihovi suradnici, gdje su oni kršili temeljna ljudska prava. To znači sljedeće, da bi uvidom u arhive političke policije UDBA-e to povjerenstvo ispitalo svaki pojedinačni slučaj i utvrdilo da li se radi o vjerodostojnim, autentičnim dosijeima. Jer UDBA je frizirala dosije, ona je umetala, ona je fabricirala različite dosije, različite događaje gdje su pojedinci prikazivani kao žrtve, a gdje su prikazivani kao suradnici i kao dijelovi toga aparata. Tako da kaos bude potpuno. Kaos je potpuno, otrovno sjeme je posijano. I to otrovno sjeme i dan danas niče u Hrvatskoj. Dakle, to povjerenstvo, po uzoru na njemačko povjerenstvo, svaki slučaj ispitati. I ako se radi doista da je pripadnik toga aparata ili njegov suradnik kršio elementarna ljudska prava, to znači onda da bi ga se trebalo javno obznaniti i da bi za takvoga pripadnika
više bilo nemoguće bilo kakvo sudjelovanje u javnom životu. U javnom životu. Njemci su izbacivali sa sveučilišta i iz pravosuđa, upravo na toj crti. Tako je. Jer vi ste imali i u hrvatskom pravosudnom sustavu, ne može se pozivati oni koji su bili suci i tužitelji, da smo mi smo provodili zakone i mi nismo krivi. I u Trećem Rajhu nisu se mogli glavešine Trećeg Rajha pozivati mi smo provodili zakone. I suci i tužitelji. Ali bilo je i dio medija, dio novinara je bio upregnut u represivni aparat komunističkog sustava koji su izigravali i domaće zakone, tadašnje pozitivne zakone i ustav i zakone i sudjelovali u aranžiranju montiranih političkih procesa. Ovih dana je jedna žrtva tih procesa nas napustila, Marko Veselica, koji je tipičan produkt upravo tog montiranog procesa u kojoj su sudjelovali i trebalo bi prelistati stare novine pa vidjeti što su doajeni novinarstva pisali o Marku Veselici 72. 3. 4. Ali to je neka druga tema. Spominjali ste Mesića i Manolića 92. i 93. Mesić i Manolić su Tuđmana napustili 94. u nekom obliku ili u nekom pokušaju državnog udara ili puča. U svakom slučaju pokušali su oni biti na vrhu umjesto Franje Tuđmana. Taj dio mi se čini najkritičniji u onome što zovemo Tuđmanova era. Gledajte, već 92. godine predsjednik Tuđman je odlučio potpuno minimalizirati Stjepana Mesića. Nakon što mu je prestala uloga u mjestu predsjednika predsjedništva SFRJ, Stipe Mesić je kratko vrijeme bio avanzirao kao predsjednik izvršnog odbora i kao predsjednik sabora. Ali on je ubrzo došao u sukob sa predsjednikom Tuđmanom jer nije djelovao na način na koji je bilo to predviđeno u tom političkom sustavu gdje je predsjednik Tuđman imao bitno, važnu i prevažnu ulogu i kao predsjednik države i kao predsjednik HDZ-a. Mesić se u to nije uklapao i Tuđman je išao prema njegovom minimaliziranju. Gdje je puklo između Mesića i Tuđmana? Između Mesića i Tuđmana je puklo to kada je Mesić se priklonio onima koji nisu shvatili cijelu bit nacionalne pomirbe. On nije shvatio da nacionalna pomirba da treba jednako vrijedno zahvaćati oba krila hrvatske povijesti. I oni koji su bili sudionici antifašističkog pokreta, tako i oni koji su za vrijeme NDH djelovali i bili NDH prihvaćali kao svoju državu, ne kao režim. Ono što je Tuđman na prvom saboru rekao da NDH nije bila samo fašistički zločin, nego je bila izraz želje i volje hrvatskog naroda za svojom državom. Isto ono kao što je Stepinac. Dakle, država, a ne režim. Ne režim, da. Dobro, to je 92. Tu je Mesić stavljao zajedno sa Manolićem i zajedno sa Boljkovcem. Zanemarivao je i ovu drugu, ovaj drugi desno važni krilo, segment, desno krilo. I zato ga je Tuđman išao, to je išlo dotle da ga je Tuđman stavio u toj mjeri na stranu, da je tražio od njega da ide na nekoliko mjeseci na učenje jezika, s time da ga potpuno eliminira. Slučaj Manolića je nešto posve drugi. Manolić je bio mozak i strateg cijele operacije koja je išla za pokušajem smanjivanja i zapravo redukcije Tuđmanovih ovlasti. Koja je to godina? Kad tu počinje pucanje? To počinje već 92. godine kada Tuđman govori Manoliću, Amerikanci traže da te maknem sa mjesta kojeg ćeš moći kontrolirati i nadzirati arhitekturu novog sustava sigurnosne službe Ministarstva unutrašnjih poslova, jer Amerikanci i zapadni svijet traže dekomunizaciju. A ti si, Joža Manolići, istaknuti protagonist i protagonist bivšega
komunističkog mentaliteta i režima koga se nisi do dana današnjega otarasio. To su riječi prepričano, to ću ja iznijeti sada u svojoj trećoj ili četvrtoj knjizi, to su razgovori između Franje Tuđmana i Josipa Manolića, gdje Franjo Tuđman traži od Josipa Manolića da se makne, nudi mu mjesto da ide u Ustavni sud, nudi mu mjesto da ide u Županijski dom. Manolić se s time ne miri. To je 92. To je 92. I to sve kulminira u 93. i 94. godini, do travnja 94. godine, kada je Manolić odlukom časnog suda HDZ-a isključen iz Hrvatske demokratske zajednice. Dobro, vi ste bili u dosta dobrim, da ne velim sjajnim odnosima sa Stipom Mesićem. Odlikovao vas je u naponu snage. Sa Stipom Mesićem ja imam jednu povijest koja seže već 50 godina. 50 godina koja ima svoje uspone i svoje padove. A s njim sam imao najveće i najžešće konflikte 92. 3. i dio 94. godine. To su bili žestoki sukobi, žestoki konflikti gdje on mene optuživao da ja boljševičkim metodama kao potpredsjednik vlade, on je bio zaštitnik slobode poduzetništva. I to su bili naši sukobi i konflikti. Nakon 2000. godine je Hrvatski sabor, sve političke stranke u Hrvatskom saboru su donijele odluku da se Mesiću da jedno od najviših državnih odlikovanja. Ja sam kao predsjednik Hrvatskog sabora njemu uručio odlikovanje. Dakle, Hrvatski sabor je donio utvrdio odlikovanje za tada Stjepana Mesića kao predsjednika Republike, a ja sam mu to odlikovanje uručio kao predsjednik sabora. Sa druge strane, Hrvatska demokratska zajednica je mene predložila predsjedniku Republike Stjepanu Mesiću za drugo ili treće po redu najviše državno odličje, velered kralja Petra Krešimira IV. Sa lentom i danicom. I to je Stjepan Mesić prihvatio i mene odlikovao sa tim odličjem. To je cijela istina o tome. Da, kako je danas vaše mišljenje o Stipi Mesiću, naročito u kontekstu ranih radova koji izlaze po medijima zadnjih tjedana? On je do te mjere instituciju predsjednika Republike, jer ne treba zaboraviti da je nakon što je on bio 94. godine potpuno praktični nestao iz političkog života. Još jedno kratko vrijeme je on živio u saboru. Nestao je potpuno bio, jedno 5 godina je nestao iz političkog života, da bi se on kao Feniks 2000. godine nije prošao u izborima u siječnju za zastupnika u Hrvatski sabor, da bi već u veljači iste godine izabran za predsjednika Republike i dobio još drugi mandat. Da nije bilo ograničenja, ko zna, možda bi dobio i treći mandat. Čudno je kako je hrvatski narod zaboravio sve ono što se je zbivalo od 1994. do 2000. godine. Otkrivanje sada ovih različitih dijelova iz njegovog političkog i drugog života baca na njega jedno svjetlo u kojem pokazuje da je on bio, da je govorio uvijek ono što su određeni krug slušatelja ili gledatelja želio čuti. Da, dobro. 3. siječanj 2000. čini mi se kao ključna prekretnica za modernu hrvatsku povijest. Sve je krenulo nekim drugim putem i trajalo je dosta dugo, moram priznati. Zašto, vjerojatno ste radili analizu, zašto je HDZ izgubio izbore 3. siječnja? Za koga ste vi tada optirali? I kako gledate na te
povijesno ključne izgubljene izbore? HDZ je izgubio po meni radi dvije skupine razloga. Jedan je bio što je zanemario borbu protiv kriminala i korupcije. Tada je već se u hrvatskoj javnosti steklo jedno uvjerenje da onaj ko se nalazi blizu vrhu HDZ-a ili vrhu države, da u najširem dijelu vrha na svim mogućim razinama, da je on intaktan, imun od zakona. Javljali su se brojne kriminalne pojave koje nisu nailazile na sankciju, ali se sve to u hrvatskom biračkom tijelu je dolazilo postupno na. Hrvatska je zakazala u borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala, povezanoga jasno sa vladajućim strukturama. I to je bio ceh zapravo. To je bio ceh i drugo je bio smanjena osjetljivost na socijalnu problematiku, na težak položaj umirovljenika, nezaposlenih, svojevrsna politička bahatost vladajuće nomenklature koja i taj račun je došao na naplatu 3. siječnja. Dobro, u borbi Pašalića i Sanadera vi ste stali čvrsto na stranu Sanadera. Uz Luku Bebića bili ste jedan od glavnih protagonista njegovog dovođenja, ako sam dobro shvatio, i na čelo HDZ-a i na čelo države. Zašto ste tako jednoznačno, na čelo vlade, zašto ste tako jednoznačno bili protiv Pašalića? Jeste li danas nakon svega sigurni da je Sanader bio bolje rješenje? Ja sam sa Ivićem Pašalićem bio izvrstan i osobni politički prijatelj, ali sam 2000. godine smatrao da je 2002. posebno na ovim drugim izborima u HDZ-u, da ni on niti ja, da smo još obilježeni sa različitim negativnim refleksima iz prošlosti i da tada on ne treba biti kandidat za predsjednika HDZ-a. A u isto vrijeme sam držao da Ivo Sanader, koga sam ja procijenio da ima sve reference, a to je imala i europska javnost, vrlo brzo se u to uvjerila, pa i domaća javnost i mediji sve skupa, da on ima sve reference za jednog kompetentnog političkog vođu. I mislim da u tom pravcu nisam pogriješio, da je to bila, da je bio dobar izbor, jer doista Ivo Sanader je u prvoj, kad je postao predsjednik stranke, on je podigao vrlo visoko rejting Hrvatske demokratske zajednice. Hrvatska demokratska zajednica je pod njegovim vodstvom i pobjedila 2003. na izborima. Ali Pašalić je pometen. Pobjedila je drugo. Nažalost... Nije baš demokratski. Nije trebalo učiniti to da se ide na ekskomunikaciju Ivića Pašalića i svih onih koji su bili uz njega. To je jedna od boljki koju treba Hrvatska konačno naputa prevladati. Da, to se je ponavljalo kasnije. Zbog čega je, po vašem mišljenju, Sanader zapravo abdicirao? To je pitanje za milion dolara u Hrvatskoj, na koje niko nema konkretan odgovor. Slutim da vi imate neki. Nemam. Ne želim, bilo bi neodgovorno da iznosim različite spekulacije i različite teorije. Ali pitali ste ga, tražili ste vjerojatno, insistirali ste da vam odgovori nešto suvislo, ili? Jesam, kako ne? Kako ne? Šta vam je odgovorio? Onaj dan kada je on odlazio, ja sam bio na svadbi u Blatu, na svadbi svoga prijatelja Branka Bačića, njegove kćeri, i putem sam smišljao cijelo vrijeme razloge kad me je Sanader pozvao kako ću ga odgovoriti od toga, jer sam mislio da će se kandidirati, da se želi kandidirati za šefa države, za predsjednika. Razloge sam smišljao kako ga odgovoriti od toga. Kada sam došao kod njega u stan, zajedno sa Lukom Bebićem, bili su to još neki ljudi, Sanader je jednostavno rekao, ja ću dati ostavku na mjesto predsjednika vlade i predsjednika stranke, moja dionica je završena, ja ne želim, o tome nema više nikakve rasprave. I više nikakve rasprave nije bilo više o tome. Uporno je odgovarao, ja sam svoju dionicu ispunio, vi ćete se dalje snaći. I to je bio, to su bili razlozi, ako ih se može nazvati razlozima, koji su bili. Da li postoje, sigurno da postoje još neki dublji razlozi, to će
mogućnosti. To ćemo jedan puta ih doznati. Hvala čuti, da. Dobro, moram priznati da jednu stvar nisam nikad mogao shvatiti kod vas. Da jedan iskusan političar, 2000, mislim da je bila 11. predlaže, kao da živimo u Koreji, jednog kandidata na čelu stranke koja ima 200.000 ljudi. Vi ste, ako sam dobro pratio i medije, tada stajali na stajalištu da Jadranka Kosor ne treba imati protukandidata i da je to optimalno rješenje. Ma ni govora. Ni govora. Ja sam jedino u jednom intervju u Jutarnjem listu pledirao za to da predsjedništvo HDZ-a utvrdi Jadranku Kosor za kandidata za predsjednicu Hrvatske demokratske zajednice i rešen nagovijestio, a ja ću se kandidirati kao njezin zamjenik. U jednom u opremi teksta je ispalo, i u komentarima kasnije je ispalo kao da se ja zato zauzimam da samo treba biti jedan kandidat i jedna kandidatkinja za predsjednicu Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, ja sam se, da zaključim, ja sam se zauzimao da predsjedništvo nju utvrdi kao kandidatkinju za predsjednicu, što ne isključuje, što nije isključivalo da bi netko treći mogao se kandidirati. Uvijek su novinari krivi. Nisu novinari krivi, ali oprema da je to tako sugerirala. Je li točno da ste htjeli Hebranga izbaciti iz HDZ-a nakon što je napisao u povodu smrti Đure Brodarca da Hrvatska ide krivo? Ma ni govora. Sa Hebrangom sam ja imao jedan dobar odnos. Mi smo konačno i naš odnos u zadnje vrijeme i potpuno popravili. Na stanoviti način smo, dakle, izgledali smo te. Onaj dan kada je u Hrvatskom saboru bila stavljena knjiga žalosti za Đurom Brodarcem koji je umro u osječkom zatvoru, gdje je jedna, doista jedna svinjarija, gdje se jednog doista istinskog heroja Domovinskog rata, jednu istaknutu figuru u Hrvatskoj, na onaj način stavlja na 40 stupnjeva bolesnoga. Ko je kriv za to? Jeste li ikad propitkivali? Kako se to moglo dogoditi? To je, zato snose odgovornost oni koji su bili tada u represivnom aparatu, dakle u policiji. To je isključiva odgovornost policije i Đuro Brodarac, obzirom na svoje teško zdravstveno stanje, je trebao biti, ako je bio uhićen, onda je trebao biti stavljen u bolnicu za osobe lišene slobode u Šimunsku. Dakle, njegov tretman je bio izrazita, njegova smrt je bila izrazito posljedica njegovog tretmana u zatvoru, istražnom zatvoru. I tada je Andrija Hebrang napisao u toj knjizi žalosti, evo, tvoja smrt je dokaz da zemlja ili vlada ide u krivom smjeru. Ja sam na upit jednog novinara odgovorio da to nije istina, njegova tvrdnja da vlada ide, da vlada vodi zemlju u lošem smjeru ili da ide u dobrom smjeru i da ćemo o tome mi razgovarati na stranačkim tijelima. Andrija je to strahovito uzrujalo. On je, iako sam ga ja uvjeravao da ti si član vladajuće ekipe i ti ne možeš davati javne, takav oblik javne izjave da zemlja ide u krivom smjeru i da ide u lošem smjeru, odgovornost za smrt Đure Brodarca treba točno postaviti prema kome i adresirati. Ti si tu, Andrija, pogriješio. Ja tebe, da bi slao na, da ti si bio zajedno sa mnom potpredsjednik stranke, da bi ja tebe slao na stegovni postupak ili tražio tvoje isključenje, ma ni govora. Ali to, jedno vrijeme je kod njega to trajalo. Sad smo mi to izgledili sve skupa. Tko je danas za vas Branimir Glavaš? Zločinac ili svetac? Branimir Glavaš je nesporno jedan od heroja Domovinskog rata. On je organizator obrane ne samo u Osijeku, nego u cijeloj istočnoj Slavoniji. On ima ogromne i neizmjerne zasluge za obranu Hrvatske u onim najkritičnijim trenucima na najkritičnijem dijelu Hrvatske gdje se sručila sva oružana agresija, sva oružana sila JNA, paravojnih, četničkih, teritorijalnih formacija, jedna ogromna sila, jedno ogromno naoružanje. On je jedan od najvažnijih ljudi koji je u toj mjeru i svojim i političkim djelovanjem, ali i vojničkim djelovanjem pružio otpor i zaustavio tu silu. Da li je on kriv u nekom drugom smislu? Ja mislim da nije,
Ja vjerujem u njegovu nevinost i mislim da će se to u konačnici dokazati. Dobro, kad šetamo po toj vašoj biografiji i sjećamo se niza detalja, pobjedom Tomislava Karamarka padate zapravo u drugi plan, moglo bi se reći tako. Kasnije će se vidjeti da ste u prvim redovima kad se Karamarka ruši. Je li to pojednostavljivanje ili je to faktografija? Karamarko je napravio jednu političku pogrešku što se tiče mene osobno i Jadranke Kosor također. Nikakvog nije bilo političkog razloga da se ja sa svojim životnim i političkim iskustvom idem od strane njega u toj mjeri marginalizirati da tražim moju micanje sa mjesta potpredsjednika Sabora. Ja sam dao ostavku na mjesto potpredsjednika Sabora da izbjegnem to poniženje da me vlastita stranka makne sa mjesta potpredsjednika Sabora. To je bila njegova politička greška jer se iskusnih ljudi nitko ne treba rješavati samo zato što su u nekim unutarstranačkim izborima bili na nekoj drugoj, što njega nisu povlađivali ili bili za njega. Ja sam došao s njime u jedan kritički, prema njemu, kritički rakurs onda kada je već dobivenu pobjedu prokockao. Umjesto da strategija se nastavi ukazivanjem samo na promašenost politike vlade Kukuriku koalicije Zorana Milanovića i ukazivanje na naš program koji je izrađen u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, on se upustio se u teme iz prošlosti i tada je morao ići u suradnju sa Mostom i sada nastupa ono što ja njemu najviše zamjeram sa političke točke gledišta. Ne zato što on nije uspio u preslagivanju, nego zbog toga što je on obmanio i predsjedništvo stranke i središnji odbor i klub zastupnika. Obmanio ga je da će uspjeti u preslagivanju i nagovorio ih, potaknuo ih da sruše vlastitu vladu, da raspuste Hrvatski sabor i da se ide na izbore. Time što je jamčio da će uspjeti sa preslagivanjem, time je zavarao veliki dio, najveću većinu zastupnika HDZ-a. I silno riskirao. Riskirao je i taj rizik je došao dotle da su došli novi izbori. Rizik novih izbora je mogao značiti i teški poraz HDZ-a. Nije. Andrej Plenković je prepoznao onog trenutka kada je bilo očito da je takva riskantna igra dovela do toga da Hrvatska demokratska zajednica može potonuti. Andrej Plenković je ono dao znamenitu izjavu na Saboru da Hrvatska ne može biti taoc jednog čovjeka. I tada se Andrej Plenković legitimirao da će ući u političku bitku za prvog čovjeka HDZ-a. Imamo još minutu. Prošli ste razne faze HDZ-a, prošli ste razne turbulencije u tom HDZ-u. Gdje bi smjestili Andreja Plenkovića i današnji HDZ u svim tim matematikama i kako bi danas kvalificirali današnji HDZ kao centrumački, kao desni, kao lijevi centar, kao gdje? Andrej Plenković je već sada uspio političko biće Hrvatske demokratske zajednice ustrojiti kao jednu umjerenu, konzervativnu, narodnjačku stranku na temeljima kršćanske civilizacije. On vodi vladu na jedan izvrstan način. Vodi vladu tako da osigurava stabilnost političkog poretka u jednoj novoj konstelaciji snaga, partnerstvu sa Mostom, sa vrlo vješto upravlja i kormilari hrvatskim brodom. Bitna je stabilnost, bitna je uravnoteženost i bitno je da se povjerenje vraća u institucije sustava. To politika Andreja Plenkovića radi bez ikakve apologije. Je on, dakle, predvodnik i izdanak jedne moderne, napredne
demokratske Hrvatske. Gospodine Šeks, hvala vam lijepo na sudjelovanju u emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna emisija Iza zavjese. U iduću srijedu moj gost će biti hrvatski redatelj Jakov Sedlar. Do onda, moje poštovanje.